Božićna zvijezda ili poinsetija pripada porodici mlječika, a malo je poznato da je njena zemlja porijekla Meksiko, gdje je izvorno nazivaju Noche Buena, što znači Božićna noć. U prirodnom staništu raste u grmovima visine 60 cm do čak 4 metra, te nadahnjuje svojim živopisnim bojama. Postoji preko 100 kultiviranih sorti božićnih zvijezda, koje pružaju pregršt kombinacija i mogućnosti izbora. Osim klasične crvene, možda vas svojom veselom bojom i posebnošću zadivi i privuče svjetlo-zelena, ružičasta, nježno-žuta ili jedna od šatiranih crveno-bijelih alternativa. Boja božićnih zvijezda dosta je podložna trendu. Znači, prošle godine bile su tražene bijele, ove godine ipak je više ta klasika i traže se crvene zvijezde, eventualno ove crvene koje imaju sitne bijele točkice po sebi. Uglavnom, ove godine se ne traže bijele. Gotovo neuočljivi sitni cvjetovi žute boje nalaze se na vrhu stabljike. Okruženi su obojenim pricvjetnim listovima, za koje mnogi misle da su cvijet, a nazivaju se brakteje. Popularizaciji i putu do mnogih domova širom svijeta, cvijet može zahvaliti obitelji Eke, koja je križanjem dviju sorti stvorila kompaktniju varijantu nižeg rasta. Riječ je o biljci egzotičnih krajeva, pa su od boje listova pri odabiru bitniji uvjeti koje moramo osigurati našoj zvijezdi, kako bi zasjala u svom punom sjaju, raskoši i ljepoti. Najvažniji korak kod kupnje božićne zvijezde je pravilan izbor. Nikako se ne smije kupovati biljka koja stoji u celofanu. U trgovini, budući da već nakon 1 do 2 dana stanje u celofanu, biljka sasvim sigurno odbacuje listove kad ju donesete doma. Druga bitna stvar je da je to biljka koja ne voli niske temperature, znači 15 stupnjeva je njoj već prehladno. Najviše voli 20-22 stupnja, pa bi kod kupnje obavezno je trebalo što brže iz trgovine odnijeti doma. Znači, ni u kom slučaju ne ostavljati automobilu da stoji 2-3 sata ili preko noći jer će smrznuti. Jedna od češćih zabluda i urbanih legendi o božićnoj zvijezdi je kako je ova prekrasna biljka otrovna i zbog toga nepoželjna u blizini male djece ili kućnih ljubimaca. To je jedna zabluda o božićnoj zvijezdi, znači ona nije otrovna. Ima sok, taj bijeli, budući da spada u porodicu mlječika, ali on može samo nadražiti osobe koje imaju osjetljivu kožu. Znači, neki dermatitis ili crvenilo se pojavi, ali niti u kom slučaju nikakvi ozbiljni problemi. Uostalom, da bi uopće došlo do neke mučnine ili nekih slabih simptoma, treba se pojesti otprilike 500 listova euforbije, to jest božićne zvijezde, što je vrlo teško zbog tog, vjerujem, neugodnog okusa koji ima. Tako da niti u kojem slučaju ne treba odbaciti kupnju ili odustati od kupnje božićne zvijezde zbog toga jer je ona otrovna. Božićna zvijezda duže će krasiti vaš dom ukoliko se pridržavate nekih osnovnih pravila pri zalijevanju. Što se tiče zalijevanja, kod božićne zvijezde dosta je zahtjevna biljka, budući da ne voli niti da je suho, ne voli niti da je mokro. Znači, neko općenito pravilo je da se zalijeva svaki drugi dan. To opet ovisi, znači, o temperaturi, o stanu, substratu i slično. Najbolji način da se provjeri da li treba zaliti ili ne je test prstom. Znači, gurnuti kažiprst do dubine drugog članka u zemlju. Ako je na toj dubini vlaga, ne treba zalijevati božićnu zvijezdu. Ako je na toj dubini suh substrat, treba ju zaliti. Zalijevanje božićnih zvijezda preporuča se obaviti sa mlakom vodom. Već smo rekli, znači, da je to biljka koja voli toplinu, nekih 15 stupnjeva Celzijusevih njoj je već hladno, pa tako i ta voda može prouzročiti šok za korijenje, pa u svakom slučaju bilo bi dobro da voda bude barem od stajala ili mlaka. Želite li ovu dekorativnu biljku očuvati što duže, a pritom ste strpljivi i skloni izazovima, možda će vam uljepšati i sljedeće božićne blagdane. Evo i nekoliko savjeta kako u tome uspjeti. Rijetki sretnici kojima uspijeva sačuvati božićnu zvijezdu znaju da ima ona period mirovanja, znači kada ne izgleda baš lijepo, zapravo ona i baci lišće. Obično u proljeće lišće otpadne, ostanu samo stabljike koje onda treba skratiti i nakon toga biljka se obično presađuje i stavlja se van, može biti vani kad prođu opasnosti od mraza i također unosi se u kuću kada su noći prehladne, znači to je tih nekih 15 stupnjeva. Nakon toga, oko 1.11, dakle svih svetih, trebaju osigurati 15 sati potpunog mraka. Stavlja se ili kutija ili neka vreća ili se stavlja u ormar. Bitno je samo da bude potpuni mrak. Znači, mjesečina se računa kao svjetlo, neka rasvjeta sa ulice.
U predbožićnom i božićnom razdoblju potražnja i prodaja ovog cvijeta nadmašuje ukupnu prodaju drugih cvatućih lončanica tokom cijele godine. Božićna zvijezda postala je popularan i omiljen božićni ukras upravo zbog svog živopisnog lišća, koje će zasigurno obogatiti i osvježiti svaki prostor u kome se nađe. I za kraj ponovimo savjet. Izbjegavajte kupnju božićne zvijezde na otvorenim prostorima. Ako je bila izložena hladnoći i velikim temperaturnim promjenama, za nekoliko dana ostaće vam samo gola grana.